autora u Ukrajinu. Dakle, nitko nije spomenuo da vi niste dali dopuštenje za to da, dakle, da ste dali odbijenicu. Oni smatraju vlada... Nisam ja dao odbijenicu, uopće nisam postupao po tom kupusu jer to je nemoguće, to nije ni za volan za pojezno. To što mi je postalo. To me stvara, to je naprosto nepodobno za postupanje. Jučer je u Saboru kazao gospodin Arsen Bauk, dakle da je neustavno, ukoliko vi to odbijete i dobijete zahtjeva, odbijete, da je neustavno da to izglasa Sabor. Zašto se okay. Tudi drugčije, da dvotrećinska većina to može prolaziti. Zašto tu Bauk? No, zastupnik je raspravljao to. To je rekao 100 ljudi, to piše Ustav. Sabor može promijeniti Ustav, dvotrećinskom većinom. Ja prvi među prvima se klanjam i kažem to je tako. Ustavu trenutno koji je na snazi, koji HDZ i Plenkovića i vazali krše, dok smo mi sad bili na ceremoniji dodjele priznanja zaslužnim Zadrankama i Zadranima, oni su vjerojatno nekotice porazbijali par čaša i prekršili Ustav nekoliko. Oni ne mogu iskreveti Ustav, još dok su u postelji kršili Ustav. Ne pitajte kako, ali tako. Dakle, trenutno Ustav vrlo jasno kaže tko je za što nadležan. Sabor može promijeniti Ustav i onda stvar drugačija. Sabor može u ovom slučaju pristati na teror Plenkovića, jer to je sad osobni teror, ovo je maltretiranje Plenkovića i Sabora od strane Plenkovića i postupati po nečemu za što nije predviđeno da postupa. Naime, radi se o fiks ideji Plenkovića, do to ću doći minutu kasnije, i samo Plenkovića, jednoj patološkoj fiks ideji, da progura nekakvu svoju zamisao, želju, dug prema nekome, i upravo je sve snage i svoju energiju da to postigne. Da li to radi zbog odnosa prema meni i sa mnom, ili da se nekome vani dopadne, kao što se kaže, dodvori, to ne znam. I jedno i drugo mi djeluje super. Ali to radi. Prvo je poslao ovog svog komandanta Savu Grlić-Radmana da obeća hrvatske divizije u Briselu, prekršio Ustav. Dakle, prema hrvatskom Ustavu, Hrvatsku u Europskoj uniji predstavljaju vlada i predsjednik sukladno njihovim ovlastima. To je odredba Ustava koju sam osobno pisao 2010. godine, ja, Zoran Milanovic. Osobno sam je pisao jer sam tad bio predsjednik SDP-a i dogovarali smo se Šeksom, Jadrankom, Kosor većinu za usvajanje izmjena Ustava i trebalo je donijeti i odredbe kojima se regulira pro futuro odnos, dakle, među hrvatskim organima i tijelima vlasti prema Europskoj uniji. To piše u Ustavu. Dakle, čije je područje nadležnosti obrane i vojske? Predsjednik. Sava Kovačević ide u Brisel i obećava bez razgovora sa predsjednikom Republike, kaže Hrvatska je unutra. Je li to protuustavno? To je krivično djelo. Samo malo, to rade cijelo vrijeme. Ja nisam tražio da ja idem u Brisel. Jer od početka zagovaram politiku da vlada predstavlja Hrvatsku u Briselu u formatima vijeća i na Europskom vijeću, jer vlada realno, znam, bio sam premijer, dakle nisam se baš toliko promijenio, vlada tu ima najviše posla. Ali kad su u pitanju 15 do 20% materije i odluka koje imaju sigurnosno-politički i obrambeni karakter, moraš se prethodno dogovoriti sa predsjednikom Republike. U protivnom, predsjednik Republike neće dati suglasnost. Odbit će to. To sve znaju. Uporno to kaže. Ovo jutro s Plenkovićem. Čak vidim manji problem u tome što maltretira Sabor. Pa poručujem zastupnicima, budite uspravni, ponašajte se kao ljudi, ne dajte se zaplašiti. Šta je tip napravio? Rekao je, ako ste primijetili, i to smatram najpoganijim u cijeloj današnjoj priči, pa će se sad vidjeti tko je za Ukrajinu, tko je za Rusiju. Što je to? Iz koje udbaško-komunističke škole dolazi takav način diferencijacije i prokazivanja? Sad ću te prokazati. Čuli ste inače da Ukrajinci imaju one ukrajinska desnica, dakle, pronacistička desnica. U stvari nacistička, to su nacisti starog kova. Ima ih puno. To je stvarnost. To je stvarnost. Da imaju liste za osvijek, to znate, liste neprijatelja Ukrajine. To svi znate. Dakle, to je jako ružno. Drugim rečima, Plenković im poručuje, sad će se vidjeti. Dakle, ja idem protiv Ustava, idem na silu, maltretiram, da se vidi ko je za Ukrajinu, ko je za Rusiju. Kakav je to? To je mentalitet golog otoka.
niko tu nije za Ukrajinu, za Rusiju, za koga je Plenković kao jedan tip koji nije bio čak niti u JNA, niti u ratu, nisam ni ja, služio sam državi na drugi način. Čovjek ima platnost, nema veze sa vojskom, mislim ima platnost u figurativnom smislu riječi, on je taj koji će disponirati hrvatskom vojskom. Ja sam rekao da to smatram blesavim i štetnim za Hrvatsku. I da hrvatska vojska neće sudjelovati u borbenoj obuci i u obuci ljudi koji idu u borbeni konflikt. Trenutno je od ne znam koliko članica EU, teško je to i zapamtiti, stalno se mijenja i neko ulazi, neko izlazi, 14 ih je do jučer dalo privolu, suglasnost da bi u tome sudjelovalo. Ne kažem da ih neće biti još, ali neće biti sve. Jučer sam razgovarao sa kancelarom Austrije, dakle to mogu otvoreno reći, nije nikakva diskretna tema. Austrija je kao neutralna, ali sudjeluju u europskom sustavu obrane, na kraju krajeva imaju vojsku u Bosni i Hercegovini. Hrvatima se, nama se ne da da pošaljemo vojnike u BiH, laže nas se. Šalju nam se falsifikati iz Europske komisije, o tome ću govoriti kad prođe ovo sa Schengenom, da ne ugrožava to. Ružne se stvari događaju. I onda, dakle, mi moramo trpiti, dakle, vraćam se na Austriju. Austrija u tome ne sudjeluje. Zašto ne sudjeluje? Gledaju svoj posao, jer Austrija je nekakva mračna država. Austrija je sad probala zagalamiti, skoro, dakle, je ugrozila Hrvatsku, da skrene pozornost na problem koji ima, jer ih niko ne zarezuje za suhe šljive. To je bilo moje ponašanje i moja ideja u slučaju prava Hrvata u Bosni i Hercegovini i hitnog prijema Finske i Švedske u NATO, od kojeg očito neće biti ništa još puno vremena zbog Turske, to sam također tada govorio. Ne da naškodim Fincima i Šveđanima, nego da kao mala država, koja čak nije među bogatim državama, kažem imamo problem, ne slušate nas, radite budale od nas, šaljete nam dopise u kojima su laži, prodajete nam maglu. Kad jedna Austrija, koja je duplo veća od Hrvatske i duplo bogatija, koja je jedna od najbogatijih država u Evropi, mora pribjegavati takvim očajničkim metodama, onda to jako dobro govori po kojem principu funkcionira Europska komisija i sustav zajedničke sigurnosti. Ali Austrija se ne da u to upasti. Zašto se mi ne ponašali kao oni? Ko tu liječi svoje komplekse? Imamo li mi obavezu sudjelovati u obuci te vrste? Tamo je rat. To je rat Amerike i Rusije. Između Rusije i Ukrajine, na strani sam Ukrajine, naravno, ali to je rat Amerike i Rusije. Amerikanci preko Ukrajine i preko njihovih života, 100.000 mladića koji su tamo već poginuli, vode rat protiv Rusije. To moramo konstatirati. Bez ikakvog moraliziranja. To je činjenica. I situacija je opasnija nego što je ikad bila. Danas sam tu govorio o nekim figurama koje su ono kvazi religiozne. One ko moli i ko je vjernik, neka moli za mir. Ovo što se radi je naprosto jedno, ovo je totalno ludilo u kojem molim Boga da bude što više odraslih ljudi u sobi. To su se nekakva histerična djeca. I da, jedna važna stvar. Svim tim stručnjacima koji bi mlatili gloginje hrvatskim oružjem i davali pomoć tamo negdje daleko i uvlačili Hrvatsku u kavgu u kojoj nije sudjelovali ili neće sudjelovati, ja ih pozivam da pročitaju ponovno članak, ako nemaju koncentracije, samo članak 5. Sjevernoatlantskog ugovora, dakle NATO saveza. Ja sam se tim poslom bavio prvi u Hrvatskoj. Dakle, prvi, bio sam sam jedan, prije 25-20 godina. Prije 26 godina. Ali to, ta obaveza nije apsolutna. Ona ima nekoliko kondicionala. Ako, kako, na način na koji ocijeni. Dakle, ja ti garantiram kao svom partneru i savezniku u NATO da ću ti pomoć ako te netko napadne. Ja te mogu zaštititi od trećeg. Ili biti dio napora da te zaštitim od trećeg. Ali te ne mogu zaštititi od tvog ludila i neodgovornog ponašanja, koji mene uvlačiš u nevolju i tražiš da ti izdam mjenicu, promissory note, za koju moram dati pokriće, a to je naša sredstva i naši životi i naši ljudi. To ne dolazi u obzir. Ukrajina, svaka čast, nije saveznica. Ustav govori o saveznicima. Hoćemo li sada, mislim, govori da su nam saveznice i države s kojima smo potpisali veterinarsku konvenciju o zaštiti kokoši? Onda su i to saveznici. Saveznici su NATO. S njima imamo sigurnosne garancije. One su čvrste, ali nisu bezuvjetne.
i one su predmet prosudbe suverene državne vlasti. I na to se ovdje sve svodi. Plenković uporno krši ustav i terorizira ovu državu. Ovo sad već poprima ono, nekakve obrise latentnog, ono, light udara. Odakle ti pravo da nešto što u Ustavu piše drugčije tretiraš na svoj način? Vladamo li mi hrvatskim jezikom svi skupa? Znamo li hrvatski jezik? Jer prošlo 150 godina od početka masovnog opismenjavanja Hrvata u školama, u početku stidljivo, polako, seljačka, težačka djeca po istom standardu govora i pisanja. Ja mislim da da. Dakle, razumijemo što piše u hrvatskom Ustavu. I razumijemo kontekst vremena. A kontekst vremena je da jedan smiješni nasilnik maltretira svoju vladu, ljudi se daju maltretira sabor, i sada saborskim zastupnicima na meni šalje odluku za koju sabor prema Ustavu nije nadležan. Za obuku stranih vojnika u Hrvatskoj sabor nije nadležan, točka. Sabor bi trebao promijeniti Ustav i onda djelovati. To je hrvatski premijer, to je predsjednik HDZ-a. Čovjek koji je zadnji tren uguran u HDZ 2011. kad ga je primila Jadranka Kosor i koji se sad zaklinje u Franju Tuđmana. To je ružno.